Kao da ne želi dati takvu mogućnost da dođu do prevelikih, nazovimo to tako, industrijskih generacija. I ne radimo se ovo, vidjet ćemo kako će to naravno sve mogu pojaviti, imamo u štapu ćemo pretpostaviti da se to prije njegovom odgovoru, onda možda moramo dati tražiti prije u drugoj polovici lipnja nego u prvoj polovici srpnja. Još jedna zanimljivost, posljednje pitanje, ne znam koliko ste imali prilike čuti, je li bilo razgovora o arbitraži, arbitražnom sporu, nešto što je već dugo opterećuje se dvije države i zanimljivo ovaj put nisu razgovarali. Pa, hvala. Pa ste smem objet, pa bi se vam zahvalil, bilo čudovito, mislim, da ste nam nudili veliko gostoljubje in se vam zahvaljujemo. Tudi vreme, bilo vse je pa, ja, pravili smo, koliko treba smo. Želim vse dobro, da